Wellness uživanje u prekrasnom Sarajevu u hotelu Radon Plaza s 5 zvjezdica preko tjedna ili preko vikenda uz jedno ili dva noćenja za dvije osobe već od 499 kuna. Spojite izlet i quad avanturu s vrhunskim smještajem za vrijeme Uskrsa u hotelu San Antonio kraj Splita za dvije osobe uz do 56% popusta. Kupite kupone i u našem novootvorenom Crno jaje shopu. Saznajte više na crnojaje.hr.